Meni je Boka sve. Izvor, počelo, ljubav, majka. Dakle, kad kažem Boka, rekla sam sve o sebi. Jer naprosto Boka je uvijek sa mnom, gdje god ja bila i ja sam uvijek u Boki. Može je to nerazumljivo, ali tako to osjećam i cijeli moj rad i život je posvećen promicanju hrvatske kulture Boke i Boke kao posebnog prostora u kojemu se nalazi ljepota, mir i križanje kultura, što je opet posebnost na svoj način. Moja prva asocijacija na Boku Kotorsku su bezbrižna ljetovanja 70. i 80. godina i jedan specifičan, jaki miris juga, miris Mediterana, miris oleandera, pitospore, palmi. To je nešto posebno, to se ne da opisati, to je osjetila i moja obitelj. Moja poveznica sa Bokom je velika. Moja majka, Blanka Trani, je rođena i rodom je kao i cijela obitelj Trani iz Herceg Novog. Naravno, Herceg Novi kao raskidivi dio gradova priobalja u Boki Kotorskoj je dosta obilježio i mene i moj život. A cijela obitelj Trani imala je, ja bih rekao, priličan ugled i ostavila je također traga u Boki Kotorskoj na mnogo načina. Ja pamtim i braću i sestre mog djeda. Mamin otac zvao se Krsto Trani, njegov brat Frano, a sestre Bjanka, Bruna, Ana i Antonija. Moj sin najstariji zove se Fran Krsto, upravo po djedu i po djedovom bratu. I to su jedna lijepa sjećanja koja dolaze sve češće i češće. Obitelj Trani i moja veza s Bokom Kotorskom je vezana prije svega na moja ljetovanja i odrastanja u nekoj mladosti, a poslije i možda i adolescenciji do negdje 86. 87. godine u Herceg Novom. I pamtim puno, naravno, lijepih trenutaka i puno i teških i tužnih trenutaka. Budući da je obitelj Trani bila vrlo ugledna u Herceg Novom, imali smo, mogu reći, hotele i kuće koji su, nažalost, 45. 48. nacionalizirani i bez ikakve naknade praktički ta obitelj ostala preko noći bez svega. Ostavljena je jedna kuća koja je kasnije stradala u zemljotresu 1979. godine. Krsto Trani, Ana, Antonija, Bjanka, Bruna, kupoprodajni ugovor iz 1935. godine kojim su oni dodatno još kupili neka zemljišta i kuće kako bi mogli u Herceg Novom izgraditi hotel. Ovo su neki stari dokumenti, vjenčani listovi, izvodi iz krštenja, certifikati, vjenčani listovi, Ivan Trani, 1887. Ovdje sam ja, evo, čak našao i neke dokumente. Oduzima se obitelji Trani privatno vlasništvo po zaključku Sreskog suda u Herceg Novom. Evo, to je dokument iz 1948. i kaže, kao organ upravljanja upisuje društvenu svojinu. To su sve originalni dokumenti iz 1945., 1946., 1947., 1948. Kasnije je bilo pokušaja da, evo, obitelj Trani nešto i dobije, međutim, ništa se nije dogodilo. Izvadak Krsto Trani, rođen 895. Herceg Novi. Puno toga ima, svjedodžbe rođenja, uglavnom su se vodile u župnim uredima, krsni list. Puno je toga. Pa za mene je zapravo asocijacija na Boku Kotorsku prekrasno djetinjstvo. Ja bih rekla da je to za mene moja zlatna dolina, s obzirom da sam svoje najranije godine života provela u Tivtu kod
svoje babe i džeda. Od 1. do 4. godine sam baš živjela s bakom i dedom u Tivtu i sva svoja ljetovanja, znači do polaska u osnovnu školu, znači ta 3 mjeseca sam provodila sa svojim bratom kod njih. Isto tako sam tamo i krštena u crkvi Svetog Antona Padovanskoga. Baka i deda imaju kuću, odnosno imali su kuću u Tripovićima u Tivtu. Tetke su bile u Donjoj Lastvi i to je zapravo jedan onako čaroban period mog života. Tako da za mene to zaista ima veliku emotivnu uspomenu. Pa s ove perspektive mogu reći da je to određen privilegij. Odrasta u jednom takvom prostoru, takvom prirodnom prostoru i jednom kulturnom okruženju koje pruža Boka. Možda kao dijete i kao tinejdžer nisi do kraja svjestan u kojem okruženju zapravo rasteš, tek kad se malo makneš, kad osvijestiš druga područja, kad živiš u nekom drugom prostoru, vidiš zapravo koliki je, opet ponavljam, bio privilegij živjeti u tom prostoru. Često to opisujem Boku onima koji nisu bili i u stvari jako mi je stalo potaknuti sve one koji nisu bili u Boki da odu. Jer Boka je dragulj hrvatske kulture, ljepotica, pastirica i plemkinja. I nikome ne možete opisati ljepotu Boke i onu energiju Boke dok on sam ne ode u taj prostor. Tako da sve moje knjige, sve moje književne stvari ili uraci su posvećeni tome da animiraju i potaknu ljude da odu u zaljev svetaca koji doista nikad vas ne ostavlja bez svoga dara. Odete kao običan putnik, a vratite se s onim što samo Boka može dati čovjeku prema njegovom odabiru i njegovoj skali vrijednosti. Dakle, Boka nikad nikome ne daje istu sliku. Uvijek ostavlja nešto što čini čovjeka posebnim i koje se uvijek vraća. Hrvatsko nacionalno vijeće je sukladno pozitivnim zakonima Crne Gore formirano 2007. godine kao krovna institucija hrvatskog naroda u Crnoj Gori. Mi smo za razliku od nekih drugih preporuka da nije dobro baviti se poviješću, da je to retrogradno, da je to već pase, kako bi rekli, mi smo odlučili da Hrvatsko nacionalno vijeće bude naslonjeno na sve one povijesne teme koje su naši preci ostavili nama kao kulturnu i svaku drugu baštinu. Dakle, ta baština naših predaka koja se sastoji u predaji, ali i u bezbroj pisanih dokumenata, knjiga itd., nas obavezuje da i dalje radimo, da tu povijest utemeljujemo u našu suvremenost. Dakle, ti naši preci su završili svoj ovozemaljski život i njima mi više nismo potrebni. Oni su potrebni nama da bismo od njih primili ono što je najbolje iz naše povijesti i ugradili u našu suvremenost. Dakle, to su neke teme kojima se bavi Hrvatsko nacionalno vijeće, tako da smo do sada tiskali preko 40 knjiga sa naslovima iz povijesti, iz kulture, tradicije, znamenitim ličnostima Hrvata iz poglavito Boke Kotorske, ali i iz Crne Gore. Boka Kotorska, odnosno Kotorska biskupija, s pravom nosi naziv Zaljev svetaca. Nisu to sve hrvatski sveci, ali su sveci koji se štuju u hrvatskom narodu. To su sveci koji su ili rođeni ovdje, ili su ovdje živjeli, ili se njihove relikvije, njihove svete moći na poseban način štuju. Počnimo sa najstarijim svecem koji se štuje u Kotorskoj biskupiji, to je sveti Tripun mučenik, čije su svete relikvije u 9. stoljeću došle u Kotor
i kasnije je, kako je porastao kult ovoga sveca, mladoga čudotvorca, porasla i pobožnost vjernika i ljubav prema njemu, te je u njegovu čast podignuta jedna od najljepših i najvažnijih romaničkih katedrala na istočnoj obali Jadrana i općenito jedan od najvažnijih spomenika kršćanske, katoličke kulture, umjetnosti, arhitekture. Sveti Tripun svojom prisutnošću kao zaštitnik biskupije već više od 12 stoljeća možemo reći da prožima i cjelokupno biće, bitak ove kotorske biskupije kao i njezine vjernike. Ujedno on je jedan katolički reper kulture, jedno sigurno sidro koje nama pokazuje zapravo koliko duboko sežu naši korijeni. Nadalje, imamo i druge svece i mučenike, kao što sam rekao, tu su Petar, Lovro ili Lovrijenac i Andrija. To su bokeški mučenici, čiji se kult nekako prenio iz ovih naših krajeva u Dubrovnik. Njima je u čast bila podignuta jedna veoma važna dubrovačka crkva. Danas od te crkve više nema tragova, osim što se jedna ulica usred grada zapravo zove ulica Peti Lovrijenci i njihove relikvije se i dan danas čuvaju u Dubrovačkoj katedrali. Mi smo sa roditeljima puno i proputovali kroz Boku Kotorsku, od Kotora, Svetog Stefana, Budve i tako dalje, ali naravno najljepše uspomene pamtim kod bake i djeda, znači to igranje oko kuće, prva simpatija, spuštanje dole do Kalimanja, šetnja rivom u Tivtu i zapravo sve te neke emocije koje su mi baka i deda donijeli. Ja sam inače jedina kao unuka, sve ostalo su moji bratići oko mene, tako da sam uvijek bila djedova zvizda, kako bi on mene zvao. Djeda je bio vrlo muzikalan i svirao je mnoštvo puhačkih instrumenata. Baka je bila šnajderica, krojačica i kod nje su uvijek dolazile gospođe krojiti svoje nekakve nove kostime. I na neki način, evo, ja sam uvijek sudjelovala kroz to sve i kroz tu bakinu kuhinju i djedov vrt. I evo, pamtim ono, miris naranče i miris mimoze. Imam fotografiju, moju majku je 943. u Herceg Novom pričestio kardinal Stepinac, odnosno kardinal Stepinac je došao sticajem okolnosti na tu pričest, tako da uz to sve i odnos baš te asimilacije i gubitka možda, to nisu samo postoci, to je stvarno iščeznuće jednog bića u jednom povijesnom i zemljopisnom važnom području. Mnogi vole reći da su žene, bilo supruge, majke ili kćeri, bile ispred svoga vremena. Za mnoge umjetnice, za mnoge književnice, slikarice se kažu da su bile ispred svoga vremena. Ja upravo obratno, mislim da je moja majka bila iza svog vremena. Mislim da je bila jedna romantična, stara duša, jedna dama koje ne znam da li danas možemo naći slične, pa je tako i kroz nju moja veza sa Bokom Kotorskom, sa jednom mirnoćom, sa jednim opraštanjem i ljubavi i poštovanju prema svima, moja velika veza, evo, s Bokom Kotorskom. Dakle, osjećam se pola Bokelj i pola Purger. Čega se još sjećam? Pa sjećam se razgovora sa tetom Tone, to je teta Antonija, sjećam se Bjanke, Brune. Inače, Bjanka, isto sestra od mog djeda Krste, je bila dolje, živjela najduže, a sestra Bruna, inače udana za čuvenog golmana Franju Glazera, koji je branio za građanski, tako da i tu je bila jedna lijepa poveznica. Sjećam se naribane mrkve sa šećerom. To mi je teta radila, to smo uživali. Skromno se živjelo, em što je uzelo sve 45. em što inače nije bilo obilja
tih dana i tih godina, ali je uvijek bilo nekako s mjerom i nekako poseban taj odnos, te stare priče, stari mirisi, taj karakteristični stari Mediteran. Još kad se uđe u Boku Kotorsku, ja ne znam imena svih tih biljaka i svih tih grmova i palmi i eukaliptusa, ali znam da Boka ima jedan poseban miris i ta nostalgija, ta ljepota, ta posebnost me u stvari najviše podsjeća i to su mi prve asocijacije na Boku Kotorsku. Ono što je važno, mislim ono što je važno za reći za sve Bokelje, da svi Bokelji koji žive izvan Boke imaju tu možda prenaglašeno taj osjećaj sjete što nisu u tom prostoru. Sad, vjerojatno to dolazi opet iz ovoga što sam rekao, što onda kad smo bili dolje nismo shvaćali da živite, da odrastate u jednom prostoru koji ima tako dubok kulturni pečat. Sad s ove perspektive, kad promatrate iz perspektive, zapravo zagrebačke perspektive, vidite da to jedno veliko kulturno naselje, to kulturno blago zapravo na neki način propada. I kod vas se opet javlja neka potreba da napravite neku aktivnost u tom pogledu, da probate sačuvati tu vrijednost koja je, pa nije samo bitna za nas, za Hrvate, za Bokelje, za Crnu Goru i Crnogorsko, nego mislim da je to uistinu jedna svjetska kulturna baština koju treba očuvati i održati na razini opstojnosti. Sad, kako to postići, ono što je problem, kako to postići ukoliko ste svjesni činjenice da nositelji te kulturne baštine, da je nositelja zapravo te kulturne baštine sve manje i manje. A ono stanovništvo koje naseljava taj prostor, koje doseljava u taj prostor, ne održava tu kulturnu baštinu i naravno nije ni logično očekivati da će održavati tu kulturnu baštinu na način na koji je održavao zapravo generacije koje su izgrađivali tu baštinu. Početkom godine razmišljala sam što učiniti za hrvatsku baštinu i za Hrvata Boke kako bi zaštitili i čovjeka i baštinu. S obzirom na nove političke postavke u Crnoj Gori, trebalo je nešto učiniti. Trebalo je učiniti puno prije, no mislim da je ovo baš pravi trenutak i to da uključimo u kurikul bogatu hrvatsku baštinu Boke Kotorske. Ako znamo da je Boka Kotorska dio Dalmacije do 1918. godine, onda smo u stvari učinili propust. A propust je ne uključiti bokejski književni, kulturni, slikarski, graditeljski krug u hrvatsku kulturu s obzirom na godine koje ona dijelila u okviru Dalmacije i u okviru događanja koja su pratila tadašnji život Boke, koji je bio bitno vezan za recimo Zadar i za sva ostala hrvatska kulturna središta. Tada sam došla na ideju povezati krucijalna i najznačajnija središta ili institucije u Hrvatskoj i dogodilo se da smo organizirali veliki znanstveni skup pod nazivom Identitet Hrvata Boke na čelu u organizacijskom smislu sa institutom Ivo Pilar, Hrvatskim katoličkim sveučilištem, Hrvatskim studijima, Institutom za hrvatski jezik i jezikoslovlje i Zavodom za povijesne znanosti Hrvatske akademije znanosti u Zadru, gdje smo u stvari odabrali 26 izlaganja s ciljem da ne bude to jedan običan znanstveni skup koji promatra ili raspravlja o hrvatskoj književnosti, kulturi i baštini Boke, nego da bude onaj koji će odabrati one znanstvene činjenice koje su nužne i koje se nužno trebaju naći u predmetnim kurikulima u Republici Hrvatskoj.
Kotorska biskupija na relativno malom području posjeduje veliki broj crkvenih objekata u smislu crkava, te posjeduje i veliki broj drugih objekata koje nisu sakralne namjene, a koji su danas, nažalost, oduzeti još u nekom prošlom vremenu i još uvijek nisu vraćeni. Gotovo 150 crkava, crkvica, kapela, kapelica nalazi se na teritoriju ove biskupije, a od toga možemo reći da su 90, od njih 90-ak još uvijek u dobrom stanju ili da su u statusu kulta. Nema nijedne župe na području ove biskupije koja bi imala samo jednu crkvu ili jednu kapelu. Gotovo svaka župa ima više ili crkava ili filijalnih crkava, kapela, jasno uz župne crkve. Danas možemo govoriti o otprilike 8500 krštenih katolika koji žive na području ove biskupije. Taj broj je nekako svakako smanjen u odnosu na možda nekoliko decenija gledano unatrag. Međutim, moramo znati da prije, opet možda 100-tinjak godina, ni tada broj nije bio veći jer opće stanovništvo, odnosno opća naseljenost naših mjesta, naših gradova nije bila puno veća. Demografija čini svoje. Činjenica je da natalitet, osobito kod katoličkih obitelji, nije dovoljno snažan i to rezultira i manjim brojem krštenih i manjim brojem općenito rođene djece koja će se krstiti u katoličkoj crkvi. Ta asimilacija i ta nostalgija je ostala, a sve manje je u stvari neke veze i nekih događaja, bilo u medijima, bilo stipendije mladih nadarenih bokeljskih Hrvata, bilo kulturni događaj. Dakle, puno se tu može napraviti. Naša dijaspora je jaka, mi cijenimo i volimo naše Hrvate izvan Republike Hrvatske u Bosni i Hercegovini, u Vojvodini, gradišćanske Hrvate, svugdje, ali mislim da su Hrvati u Boki Kotorskoj nekako malo zaboravljeni. Evo, žao mi je to reći, kažem da vidim veliki trud i institucija i dobrotvornih organizacija, međutim, nažalost, evo, život ide i činjenice, ni vrijeme nam, nažalost, ne ide u prilog. U Rimu su rekli pensiamo in secoli, mislimo stoljećima, a bojim se da mi nemamo 100 godina da popravimo stanje i svijest za Hrvate u Boki Kotorskoj i nekako me zato malo tuga hvata, jer kako bi jedan moj prijatelj dragi rekao, deco, mi nemamo više puno vremena. Bokelji u Crnoj Gori imaju probleme kao što imaju i ostali građani Crne Gore. Mi smo u odnosu na drugu hrvatsku dijasporu, bez obzira što smo autohtoni, u povlaštenom položaju jer smo i jako blizu, tako da sve prepreke daljine za nas nisu relativno vezane, ali svakako da nezaposlenost i više učestvovanje mladih je jedan od problematika i sigurno tema koja može da se unaprijedi i poboljša kako bi na dobrobit svih građana, a posebno Hrvata Crne Gore. Hrvatsku doživljavam kao nešto najljepše, kao nešto najmilije. Svakako da je i Hrvatska pored Crne Gore moja zemlja i radujem se svakom napretku, svakom boljitku i svakom uspjehu
jednako na svim poljima koje čine sretne ljude koji žive i u Crnoj Gori i u Republici Hrvatskoj. Svako vrijeme nosi svoj križ težine, ne samo za Hrvate, za manjinu uopćeno. Ali današnje vrijeme je već malo drugačije. Možemo nositi križ, možemo reći ja sam Hrvat i treba reći ja sam Hrvat, ali ovo je vrijeme kada potrebno je reći glasno ja sam Hrvat samo iz jednog razloga. Da ne zamre taj glas ovdje u Boki Hrvata, da se zna da nas ima, da još uvijek postoji jedan broj koji je tu, koji baštini sve ono što su ostavili naši preci. Mladi na području Crne Gore imaju mogućnosti za upoznavanje sa svojom kulturnom baštinom ne samo u udrugama koje rade sa mladima, već i na način da samostalno stječu i da pitaju i tako dalje. Međutim, što se tiče naših mladih u Crnoj Gori, oni su itekako zainteresirani za sve što se dešava ne samo ovdje na ovim područjima, naročito Boka Kotorska im je zanimljivo područje jer to je toliko jedno nepresušno bogatstvo, inspiracija za i učenje i rad, istraživanje. Već primjećujemo da je njihovo interesovanje izvan granica Crne Gore. Dakle, to je jedna generacija mladih, baš upravo koju mi imamo u okviru škole hrvatskog jezika i u okviru amaterskog kazališta Hrvatskog nacionalnog vijeća sa kojim radim. Tako da smo primijetili da je ipak želja za učenjem svoje povijesti, za učenjem onoga što je ostavio njihov predak na ovim prostorima velika i ozbiljno je shvaćaju i prihvate je tako na taj način da žele predstaviti to i negdje van Crne Gore. Sve ono što mi radimo kao nacionalna zajednica u Crnoj Gori, gdje smo integrirani u crnogorsko društvo, apsolutno 100%, ali tu našu integraciju želimo da sprovedemo tako što ćemo sa svim svojim 100% subjektivitetom hrvatskog naroda u Crnoj Gori ući u sve institucije u crnogorskoj državi. Hrvatska zajednica će i nadalje sigurno ići raditi i biti konstruktivan dio crnogorskog društva, promovirat ćemo sve vrednote hrvatskog naroda, jer Hrvati su u Crnoj Gori ustavna kategorija. Mi smo u Ustavu upisani kao konstitutivni narod, naš jezik je u službenoj uporabi u Crnoj Gori. Dakle, nemamo čega da se stidimo iz naše povijesti, ali kad god spomenem jezik, onda se moram prisjetiti i spomenuti hrvatsku nastavu u Crnoj Gori, gdje imamo već 16 godina se odvija nastava na hrvatskom jeziku za djecu u Tivtu i Kotoru, gdje nastavnicu hrvatskog jezika plaća Ministarstvo školstva Republike Hrvatske, a Crna Gora daje školske prostore u Kotoru i Tivtu. Dakle, kako taj jezik je veoma bitan u očuvanju svog nacionalnog identiteta, kako je jednom rekao Petar Preradović u Hrvatskoj, da je jezik ono po čemu si sve, po jeziku si sve ono što jesi. Ponosan sam mojim porijeklom, pripadnosti hrvatskom rodu. Uključio sam se koliko je bilo moguće nakon sporta i u sport i podržao sve aktivnosti koje su bile vezane za napredovanje, za održavanje kulture, jezičkoj djelatnosti i svega što je ovaj narod čini posebnim.
Radio sam i bio član Hrvatskog nacionalnog vijeća, bio sam i predsjednik Hrvatskog građanskog društva iz Kotora i jako ponosan i sretan da ako smo i 1 milimetar ili u malom dijeliću doprinijeli da povežemo dvije države i da hrvatski narod u Crnoj Gori bude nekako, da se osjeća povezan i da ima sve ono što mu i pripada i da se osjeća ta veza sa Hrvatskom kao zemljom koja je domovina svih Hrvata. Mogu reći da nismo u Hrvatskoj još uvijek svjesni koliko je kulturno nasljeđe Hrvata u Boki Kotorskoj. Stoga smo, evo, kolegica Vanda Babić kao jedan od osnovnih pokretača ideje sad pri realizaciji jednog novog znanstvenog skupa koji se tiče identiteta Hrvata u Boki Kotorskoj s ciljem da se zapravo ta svijest i ta veličina kulturne baštine i važnost kulturne baštine Hrvata Boke Kotorske uvrsti zapravo u nastavne kurikule svih onih predmeta koji se tiču kulturne baštine, kako u osnovnoj, tako i u srednjoj školi u Hrvatskoj i čime bi se zapravo potaknulo i što veći broj kolegija na sveučilištima u Hrvatskoj koji će se baviti tom temom. Jer mi dok ne budemo svjesni, dok ne osvijestimo skroz koliko smo mi odgovorni za to kao u Hrvatskoj, kao Republika Hrvatska, kao građani Republike Hrvatske, da smo mi sami odgovorni za naše kulturno blago, jer to kulturno blago smo naslijedili od svojih predaka i moramo ih zapravo ostaviti svom potomstvu. Kada govorimo iz medijskog ugla moramo imati na umu koliko Radio Dux kao medij ima utjecaja kada je hrvatska nacionalna manjina u pitanju. Što se tiče mog osobnog gledišta, trebamo imati u vidu da do prethodne godine Hrvati u Crnoj Gori su imali svog predstavnika u Skupštini i samim njegovim predstavljanjem, gostovanjem u određenim emisijama i medijskim eksponiranjem, samim tim što prisustvujete određenim odlukama u Skupštini Crne Gore, može se reći da su imali mogućnost da budu vidljiviji. Sam Radio Dux je jedan veliki projekat, jer moramo istaći da pored brojnih udruga koje se nalaze kako u Boki Kotorskoj, hrvatskih udruga naravno, kako u Boki Kotorskoj, tako i u čitavoj Crnoj Gori, Radio Dux je medij koji će sigurno u potpunosti prenijeti njihove projekte i informirati ljude što određene udruge rade upravo preko Radija Dux. I preko Radija Dux će biti sigurni da ćemo mi uvijek, možda i više nego ostali mediji, truditi se da informiramo o njihovim projektima, kulturnim događajima. Doduše moramo imati na umu naravno situaciju s pandemijom gdje smo i mi i oni ograničeni za određene kulturne događaje koje nismo u mogućnosti bili održati i projekte, ali eto, zaista se nadam da kada ova situacija završi, kako oni, tako i mi, da ćemo uspjeti određene i realizirati. Vi kad dođete u Boku otvorite jednu veliku škrinju, bogatu riznicu kulture. Dakle, svaki kantun, svaka kaleta, što kažemo, ona govori iz nje i svako kamena izbija ta povijest koju su stoljećima stvarali Hrvati pretežno na ovim prostorima, zbog čega smo mi danas itekako ponosni. I upravo zbog toga i želimo očuvati svu tu našu tradiciju i kulturu i prenijeti na mlade. Tako da prvo su tu božićni, uskrsni blagdani, tu su fešta
od Kamilije, tu su fešta od rogača, proslava svih svetaca, znamo koliko ih mnogo ima u Boki, znači počev od Svetog Tripuna, Blažena Ozana, Sveti Antun, Blaženi Gracija. Mogu reći da skoro tijekom godine svakodnevno imate neka dešavanja koja svjedoče o tim davnim vremenima i koja govore kroz upravo te svetkovine, kroz ta dešavanja što su sve uradili naši preci, koliki zavjet su ostavili mladima i to je nešto što treba cijeniti i poštovati. Kako ja predajem u svoj kolegiji već 10. godinu i zove se Hrvatska književna i kulturna baština Boke i koju godinama upisuje veliki broj studenata i vrlo su aktivni i zanima ih. Došli smo na terensku nastavu, jedne godine imali smo vodiča koji nije znao puno stvari i puno osoba objasniti niti ispričati onako kakvi su fakti, nego kakva je njegova interpretacija, njegovo viđenje ili neki njegov izvor koji nije znanstveni. I došla sam do zaključka da treba napraviti knjigu koja će upravo promatrati Boku kroz hrvatski kulturni kod. I došlo je do suradnje sa našim jutarnjim listom koji je objavio u 12.000 primjeraka malu knjižicu Hrvatska Boka Kotorska, zaljev svetaca i hrvatske kulture, koju smo kasnije pretvorili, koju sam ja još doradila u knjigu i nju smo na istim ovim putem, na istom ovom znanstvenom skupu tražimo od crnogorske vlade da uključi je u obveznu literaturu za obrazovanje njihovih turističkih vodiča, kako se naša baština ne bi prekrajala, brisala ili krivo interpretirala iz neznanja ili iz bilo kojih razloga. Dakle, postigli smo 3 cilja. Blizu smo uključivanja u predmetne kurikule Republike Hrvatske tradiciju i kulturu Hrvata Boke. Potakli smo i pokrenuli smo sve što možemo da se to učini u Crnoj Gori i konačnici stali smo iza svog hrvatskog naroda koji se u ovom trenutku nalazi baš u posebnom stanju i mislim da smo uspjeli, ali ne smijemo stati. U onom trenutku, a vjerujem da će to do kraja ove godine biti, uključit ćemo i mislim da ćemo uspjeti u sve 3 nakane, s tim da ćemo nastavljati svake 2 godine pohoditi Boku i na znanstvenoj razini promatrati, iščitavati, protresati hrvatsku kulturu Boke Kotorske i kulturu Crne Gore, kako bismo zajedno sa Crnom Gorom, koja eto je na dobrom putu ka Europskoj uniji, uspjeli sačuvati dragulj sveukupne svjetske kulture Boku Kotorsku. Pričam svojoj djeci, moja Lena, curica je dobila ime po svojoj baki, mojoj babi Eleni. Njima je to jako smiješno kad ja kažem baba, pa onda ona oponaša babu Lenu. Ali u svakom slučaju, da, to je nešto što je utkano, kao što sam rekla, od mojih najranijih godina života, utkano u mene i sad jedini nekakav doticaj je kroz tatu i brata koji su, tata je aktivni član Bokeljske mornarice od 70. godina i sjećam se kad sam bila dijete da se u čast Svetom Tripunu, kad se obilježavalo to Bokeljsko veče, uvijek su roditelji išli i prisustvovali i uvijek to bilo vrlo svečano i tombole i tako dalje. Tako da zapravo najviše to sad nekako pratim kroz njih kad oni nosite tu nošnju Bokeljske mornarice, kad su pohađali mimohode, a meni je to zapravo jedna prekrasna uspomena. Ovdje imam neke slike, tada još možda moja majka nije bila ni rođena, to su slike mog djeda i njegovih braća i sestara, obitelj Trani, mog pradjeda. Ovo je jedan ples 930-ih na terasi hotela Plaža u Herceg Novom. Ovo je nekad željeznica, išla je takozvana uskotračna pruga, išla je sve do Kumbora i Zelenike. Danas toga nema, danas je to šetalište, a ovo je željeznička stanica u Herceg Novom. Tu desno je kuća u kojoj je rođen sveti otac Leopold. Imam jedan raritet, dakle to je sveti Leopold, stariji od svih nas ovdje dvostruko. Prošao je svašta, poplave, požare, čak je bio i ukraden u mom novčaniku prije 2 godine
i zamislite nakon mjesec dana u Đbunju kraj kuće nađem ovu sliku. Dakle, to sam dobio od svoje majke, to je zaštitnik naše obitelji, sveti otac Leopold Mandić. Uz svetog Tripuna, Petra, Lovrijenca i Andriju imamo i druge svece koji su možda manje poznati. To su franjevački sveci, na primjer Blaženi Marin, tu su Blaženi Adam i tako ima ih još, da ih sve ne nabrojim, ali sad bih se vratio na one najvažnije katoličke svece. Svi su sveci jednako važni, ali možda su ovi koje ću sad nabrojati malo više poznati. U prvom redu tu je sveti Leopold Bogdan Mandić, kapucin rodom iz Herceg Novoga, koji je cijeli svoj život proveo u Padovi kao veliki ispovjednik, kao tješitelj, prijatelj ljudi, koji je donosio milost oproštenja grijeha svima koji su bili potrebni, koji je zagovarao, koji je tješio, savjetovao ljude iz svih staleža i svih profesija. Njegovo tijelo danas počiva u Padovi jer je tamo i preminuo na glasu svetosti. Međutim, njegova veza s ovom biskupijom je neraskidiva jer, kao što sam rekao, on je rođen u Herceg Novom. Tu je zatim blaženi Gracija iz Mula, redovnik Augustinac Pustinjak, rođen u 15. stoljeću u malenom mjestu Muo pokraj Kotora. Također je životni put ga je vodio u Padovu, odnosno u blizinu Padove, u svetište Monte Ortone, a kasnije u Veneciju na otok Svetog Kristofora. Njegove relikvije su prenesene 1810. godine u Muo i od tada se neprekidno njegov kult nastavlja. Nikad nije ni bio prekinut jer su svi naši prethodni, tako reći, svećenici, biskupi, Kotorani, Bokelji bili svjesni od samog početka kulta, koji je odmah nakon smrti Blaženikove nastao, da je jedan list ove gore, ako tako smijem reći, umro na glasu svetosti, te su mu hodočastili dok se tijelo nije prenijelo konačno u ove krajeve. Tu je i blažena Ozana Kotorka, dominikanka, trećoredica, koja je gotovo sav svoj život provela u jednoj maloj ćeliji, zapravo u dvije, ali većinu svog života provela je u ćeliji u crkvi Svetog Pavla. Tamo je velikom pokorom, duhom mudrosti i savjeta tješila Kotorane i pokazivala kako se može za Boga i za čovjeka trpjeti i suobličavati Kristovoj muci. Svi ovi sveci nam govore jednu važnu činjenicu, a to je da kršćanstvo nije niti ideologija, niti ideja. Oni su za nas dar, blagoslov i oporuka svojevrsna, jer nam pokazuju da smo mi kao katolici, kao vjernici ove biskupije, dužni nasljedovati Gospodina svaki na svoj način, svaki u svom staležu i prema svojim mogućnostima. Ovi sveci su bili i laici, i redovnici, neki su bili mladi, neki su bili stariji, neki su bili mučenici kada su svoj život predali Gospodinu, no njihova ljubav prema Kristovom pozivu, njihova cjelovitost života pokazuje nam zapravo nama, Bokeljima današnjice, Hrvatima koji ovdje žive, ali svima koji katoličku crkvu, koji su članovi katoličke crkve i doživljavaju je kao svoju, pokazuju da se može drugačije živjeti, da se može stremiti višim idealima, da se ljubav prema Bogu ostvaruje kroz djelatnu ljubav prema čovjeku i da potpuno predanje Božoj volji zapravo donosi blagoslov već ovdje na zemlji. Nadalje, ti sveci su i naši
tješitelji na ovom putu, na ovom zemaljskom hodočašću, naši zagovornici, naši pomagači, ali u prvom redu svijetli primjeri vjere, svjetionici nade koji nas iz proslavljene crkve gledaju i pomažu da ovo zemaljsko hodočašće živimo što sretnije i što blagoslovljenije u skladu sa Gospodnjim zapovjedima. Pregršt je uspomena i sigurno otišla sam iz Boke i Boki ću se vratiti, ali nikada nisam ostavila Boku. Zasjat će palaci, antike tarace, čakulat će šiore cije gracijane. Svi originali i sve karampane hodit će na feštu za nas Kotorane. Ali kada nakon slavlja opet dođu noći duge, divne plave moje vale znat će tješit svoje ljude. Meni se čini da su u Boki ostale samo noći duge, a nama ostaje tješit svoje ljude.